Posljedice klimatskih promjena već godinama se osjećaju u svim dijelovima svijeta. Upravo zbog toga je u Bosni i Hercegovini neophodna veća angažovanost vlasti, jer nakon što Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status u Europskoj uniji, klimatske promjene će predstavljati jedno od najznačajnijih područja. Trenutno imamo oko 5% zaštićenih područja, neki prosjek u Europskoj uniji je od 17 do 19%. I naravno, naša politika jeste da proširimo ta zaštićena područja. Bosna i Hercegovina ima mnogo zaštićenih područja i trebala bi da nastavi implementiranju zaštite tih samih područja. Danas smo ovdje na ovoj internacionalnoj konferenciji da vidimo kakvu politiku zaštite okoliša Bosna i Hercegovina ima i koje bi trebalo implementirati u Europskoj uniji. Bosna i Hercegovina već je počela poduzimati mjere za rješavanje problema vezanih za klimatske promjene. Međutim, na sastanku je istaknuto kako je potrebno izraditi plan djelovanja kako bi se ova zemlja na pravi način mogla suočiti sa negativnim utjecajima klimatskih promjena na životnu sredinu. Na primjeru, evo suša prije dvije godine, odnosno poplava i suša prije dvije godine, imali smo velike štete koje ni dan danas nismo uspjeli uspješno sanirati, odnosno do kraja sanirati. Pa vjerujem da će ova konferencija dati određene zaključke i odgovore, odnosno preporuke kako mi to na temelju iskustava drugih država možemo riješiti. Na sastanku o klimatskim promjenama učestvovali su eksperti iz 40 zemalja potpisnica Bernske konvencije Vijeća Europe.